Prvog dana 2020. u večernjim satima u Koprivničkom rodilištu rođena je Tena, dugačka 48 cm i teška 3190 grama. Tena je treće dijete u obitelji Tušek iz Koprivnice i prvo dijete rođeno u Koprivničkom rodilištu u novoj godini. Jučer u 21.35 je bebica došla na svijet, dobro, sve je u redu prešlo. Doma imamo curicu 10 godina i dečica godinu i pol. I sad je evo Tena. Nakon prošlogodišnjeg porasta broja poroda u Koprivničkoj bolnici, u 2019. rođeno je 794 djece, odnosno 9 manje nego godinu prije. Prošle godine smo ostvarili 11 poroda manje nego pretprošle. Djece je 10 više, obzirom da smo imali 10 blizanačkih trudnoća. I nažalost, taj trend se dalje nastavlja uz neku manju stanku. Od 2017. do 2018. gdje smo imali jedno više, sad smo dalje ulovili taj nepovoljni trend gubitka porođenih, svake godine u prosjeku nekakvih 10 rodilja je manje. Rodilja je već tradicionalno na prvi radni dan u godini obišao i župan Darko Koren sa svojim zamjenikom Ratimirom Ljubićem, suradnicima, voditeljem odjela i ravnateljem bolnice. Činjenica je da su ti demografski trendovi negativni i to je već jedna višegodišnja zapravo posljedica sveopćih kretanja u društvu. Vjerovatno se velik broj novorođene djece danas rađa u nekim drugim destinacijama. Dakle, mali Hrvati se rađaju diljem Europe pa i svijeta i činjenica da opće održavanje ovog broja predstavlja zapravo jedan pozitivan podatak. Ono što je na nama, mi ne možemo toliko direktno utjecati na te demografske tokove, ali možemo sigurno utjecati na uvjete u kojima liječnici i osoblje ovdje u bolnici rade. Kao što je već rečeno, nedavno smo obišli nove prostore pedijatrije koje su sada zaista izuzetno, izuzetno dobro i kvalitetno uređeni. Ravnatelj bolnice osvrnuo se i na zabrojene liječnike i medicinsko osoblje, radnu novogodišnju noć koja je, kako je rekao, prošla relativno mirno. Imali smo jednu ozbiljnu ozljedu kralježnice koja je radi potrebe zbrinjavana dalje na tercijarnoj razini u Klinici za traumatologiju Zagreb. To je bilo recimo najozbiljniji slučaj koji smo imali. Pacijent je iznimno teško ozlijeđen, ali je zbrinut u Klinici za traumatologiju, a ostalo je bilo recimo oko nekakvog prosjeka recimo zbrinjavanja akutnih pacijenta. Osim rodilja, župan je prigodnim darovima razveselio i vrijedno medicinsko osoblje koje, kako je rekao, predano radi kako bi se majke i njihova novorođenčad osjećali ugodno za vrijeme boravka u bolnici.